Iz Vinkovaca odlazimo u Đakovo. Ondje je svečano obilježena 12. obljetnica osnutka udruge veterana 122. brigade Hrvatske vojske Đakovo. Udruga djeluje s ciljem unapređenja kvalitete života veterana, kako na zdravstvenom, tako i na sportskom te društvenom planu. Aktivno djeluju, kako kažu, i na očuvanju i promicanju vrijednosti iz Domovinskog rata. U Đakovu su položeni vijenci povodom svečanosti udruge veterana 122. brigade Hrvatske vojske Đakovo. Članovi udruge ponovno su se prisjetili i odali počast poginulim braniteljima Đakova i Đakovštine. Dakle, to su brigade ključne koje su osigurale vrijeme ostatku Hrvatske da se organizira, obuči i naoruža za obranu domovine Hrvatske. Nakon svečanog polaganja vijenaca zapaljene su svijeće. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Ako li umre, donosi obilat telo. Udruga 122. brigade Hrvatske vojske Đakovo već 12 godina aktivno doprinosi kvaliteti života branitelja Đakova. Vrijedno je napomenuti da su već počeli povlačiti novac iz EU fondova u svrhu poboljšanja uvjeta života hrvatskih branitelja. Udruga se ove godine posebno osvrnula na prikupljanje fotografija i videa iz Domovinskog rata. Povodom svečanosti bila je otvorena prigodna izložba fotografija te održana komemoracija poginulim pripadnicima 122. Đakovačke brigade. Mi imamo u našoj arhivi preko nekoliko stotina fotografija koje izlažemo, kao što vidite ovdje iza mene. Za svaki događaj, za svaku obljetnicu, za svaki događaj imamo i povijesnih fotografija iz Domovinskog rata. Preko 50 gigabajta imamo prostora sa filmovima, videom i fotografijama do sada ovih 12 godina koje smo uspjeli sačuvati i arhivirati. Iz udruge se nadaju da će sljedećih godina kroz aktivnosti kreativnih radionica, rehabilitacijsko-terapijskog programa, psihosocijalnih radionica i mnogih drugih uvelike doprinijeti kvaliteti života branitelja Đakova. Drago mi je da mogu i ovom prigodom naglasiti dobre aktivnosti naše udruge i skrb koja je svakodnevna za sve branitelje, bez obzira da li su članovi ili nisu udruge veterana 122. brigade. Podsjetimo, 122. brigada Hrvatske vojske u Đakovu je osnovana 26. rujna 1991. godine. U početku su u brigadu činile 2 pješačke bojne te prateće postrojbe. Brigada je odlikovana redom Nikole Šubića Zrinskog za iskazano junaštvo njezinih pripadnika u Domovinskom ratu. Danas, već 12 godina, u ime đakovačkih branitelja i njihovih obitelji djeluje udruga koja će, zahvaljujući sredstvima iz Europskog socijalnog fonda, nastaviti čuvati sjećanje i odavati počast poginulim braniteljima.